vas. Možemo onda vas za poduzetništvo. Može. Poduzetnici su dobili jeftiniju struju, odnosno manje poskupljenje struje. Jesu. Oko plina ne postoji još uvijek nikakvo rješenje. Još uvijek, nego kolega Filipović ide sutra na, može i on nešto o tome reći, ide na, znači plin ostaje za kućanstvo zamrznuta cijena. Dobro, do prvog četvrtka. To znamo. Što se tiče poduzetništva i ostalog javnog neprofitnog sektora, kolega Filipović ide sutra, odnosno danas već na vijeće ministara, gdje će biti govora o tome i naš prijedlog je, kao i drugih zemalja članica, da se ide na ograničavanje veleprodajne cijene plina. Postoje već određeni kontakti i prijedlozi unutar Europske komisije i očekujemo sutra da će se konkretni prijedlozi i odluke donijeti u tome pravcu. Znači, pratimo situaciju, vjerujemo da će do toga doći. Ako ne dođe, onda će se naravno o tome raspravljati i donositi odgovarajuće odluke. Hrvatska bit među onim zemljama koje će tražiti redefiniranje modela za određivanje cijene struje. Može.